Sada pogledajte poetski kutak Tanje Vu. Reci, je li grijeh htjeti izljubiti sjećanje u sumrak nekog običnog, usamljenog dana i dati polet duši, osvrnuti se unatrag u razbijeni sat svojih sretnih otkucaja? Reci mi da nije grijeh pokloniti se mislima što su jednom davno značile ti ljubav, preletjeti sve godine, pomiriti i svjetove, doći tamo gdje je čuvar tvoga sna. Sada ovdje živiš i stvaraš svoje noći, ptice na tvom nebu lake, slobodne ko prije. Reci, je li grijeh, međutim, htjeti izljubiti sjećanje na onaj vedri, moćni let tvoje duše i njegove.